5 velikih žlica vode, 20 do 25 grama maslaca. Pričekati da zakuha. Kuhati minutu dvije, pa maknuti sa vatre. 180 do 200 grama kiselog vrhnja, negdje se kaže kisela pavlaka. 2 žlice suncokretovog ulja, 12 grama soli, 2 jaja, 500 grama kupovnih kora za pite. Ja uvijek kupim najjeftinije tanke i sa njima sam najzadovoljniji, bez obzira koliko koštaju. 11 komada je u paketu, a pripazite samo da se rubovi nisu osušili jer će vam biti nešto teže sa njima raditi. Koristite manji lim, promjer 33 cm, premazati sa 3 do 4 žlice suncokretovog ulja, žlicom masti ili sa 20 grama maslaca. Slobodno ostavite malo veće komadiće ovako na rubovima, baš kao što sam i ja učinio. Uzeti jednu koru, pripremiti 500 grama svježeg kravljeg sira, negdje se kaže mladi sir. Na koru dodati 3 velike žlice i premazati. Na početak kore dodati malo sira, ali ne previše, znači nešto manje od 50 grama, kako bi imali dovoljno sira za sve kore. Sada imate dvije opcije. Možete spremiti u hladnjak do drugi dan i peći za doručak, na primjer. U hladnjaku može stajati do 12 sati. Ili pecite odmah kao i ja u ovom videu. Peći malo dulje od pola sata na 220 stupnjeva sa uključenim gornjim i donjim grijačem. Ako ćete peći sa ventilatorom na vrući zrak, u tom slučaju peći također pola sata, ali na 200 stupnjeva. Lagano odvojiti rub pite od lima. Ispod videa niže u opisu imate jedan zanimljiv link sa playlistom od više od 30 dobrih recepata i ideja sa kupovnim korama. Tamo se naravno nalazi i pisani recept, popis sastojaka, postupak i savjeti koji nisu stali u videu.